Dobro došli u ovaj ured, ovo se zove inače kabinet u kojem dožupan i županica ili svi oni nazočni održavaju sastanke sa pročelnicima kao što sam i ja, ja sam jedan od pročelnika i gdje donosimo značajne i bitne odluke za našu županiju. Posebno nam je drago što se došli u županijski centar gdje odakle se vodi županija. Dakle, u gradu Sisku, vi iz Jesenovca ste naša 19. općina. Mi ćemo se družiti jednu pola sata, malo ćete vi nama pričati, malo ćemo ja i moj kolega profesor pričati vama.